Najavljeno ukidanje 90-ak radnih mjesta radnika INE, ali i neprestano onečišćenje zraka kosi se s riječima Zlatka Komadine od prije godinu dana kada je kao župan potpisivao sporazum s INOM. Laburisti bivšeg župana pozivaju da ogorčenim radnicima sam podijeli radne knjižice. Nesuđeni ministar Komadina umjesto da se bavi samo sobom i slinavcima iz svoje stranke, trebao bi se brinuti za građane i data obećanja prije izbora, kažu hrvatski laburisti. Najvažnije je to čemu je služio taj sporazum, kad se sada na kraju pokazalo da on ničemu nije služio osim samo promidžbi i ne znam zašto niko ne pita koji su potpisnici tog sporazuma što će se dalje s time učiniti. Niko nije reagirao ni na, kažem, otpuštanje djelatnika, ni na ekološke momente, niti na preseljenje. Do bivšeg župana do završetka ovog priloga nismo uspjeli doći, a iz ureda županije su nas uputili na Zavod za javno zdravstvo. 4 osnovne točke tog memoranduma su bile, a to je poboljšanje kvalitete zraka, poboljšanje sistema kontrole emisija, preseljenje stanovnika koji žive u blizini rafinerije i nastavak investiranja u regiji. Onaj dio koji se odnosi na Nastavni zavod za javno zdravstvo je sadržan u točci poboljšanje sistema kontrole emisije. Zavod za javno zdravstvo redovito provodi kontrolu zraka, ali i parametri o kvaliteti su se izmijenili. U međuvremenu, nakon potpisivanja tog memoranduma došlo je i do izmjene, odnosno do usvajanja novog zakona o zaštiti zraka, gdje takozvana treća kategorija više ne postoji, nego postoji druga kategorija i mogu reći da su podaci o kakvoći zraka za 2011. godinu pokazuju i dalje u okruženju rafinerije nafte Rijeka drugu kategoriju s obzirom na recimo SO2 koji je recimo jedan i H2S parametri koji su najkritičniji. Preseljenje stanovnika iz neposredne blizine koji je određeno točkom sporazuma prema riječima laburista ide presporo. Kvalificirano to mogu reći da u procesu preseljenja je do sada riješen jedan slučaj od cirka 30-ak, 32 ili čak 57 obitelji sa Randića ili sa Urinja, a to je upravo prekjučer prvi slučaj koji je preselio. Što znači da tom brzinom će INA riješiti to prirodni način, na ekološki način, da ćemo mi odumrijeti tamo koji živimo. A postavlja se i pitanje kako će se boriti za život 90-ak domaćih obitelji čiji su članovi dobili otkaze. Trenutna je situacija takva da je računovodstvo već zatvoreno, znači 24 radna mjesta na riječkom području su zatvorena. Također slijedi zatvaranje kontrolinga sa 10 radnih mjesta i maziva sa 78 radnih mjesta na riječkom području, što je u biti ukupna računica da bi trebalo zatvoriti, odnosno da će biti zatvoreno sve ukupno negdje oko 112 radnih mjesta samo na riječkom području. Gubitak radnih mjesta nije nam komentirao obnašatelj dužnosti župana, ali ni bivši župan koji je 2011. potpisao između ostalog sporazum kako do ovakvog raspleta ne bi došlo.